Krajem travnja u Ljubljani je održana međunarodna konferencija o izmijenjenim stanjima svijesti, koja obuhvaća iskustvo rasponu transa do hipnoze, regresije, lucidnih sanjanja, stanja izazvanih halucinogenim tvarima. Prvi put ćemo čuti za svjesno spavanje, a ispred nas će se razotkriti dijagnostika karme i blagodati takozvane alternativne medicine na sportaše. Također čeka nas i napitak ayahuasca da nas povede putovima amazonskog šamanizma u čudne svjetove koje nadmašuju svaku maštu, pa i onu na rubu znanosti. Sandy Hook je istraživač izmijenjenih stanja svijesti i trener za osvješćivanje kognitivnih vještina. Posljednjih 10 godina provodio je obrazovanje i savjetovanje u spomenutim područjima u cilju podizanja kvalitete osobnog i profesionalnog života. Poznavatelj je fenomena svjesnog sanjanja izvan tjelesnih iskustava. O tim je temama napisao knjigu s priručnikom. Idejni osnivač projekta konferencije o izmijenjenim stanjima svijesti. Održao je predavanje pod naslovom Svjesno spavanje. Spavanje je vitalna komponenta životnog ciklusa svakog živog bića. Najčešće je to nesvjesna faza našeg života i ujutro se ne sjećamo što smo sanjali. Međutim, postoje istraživači koji se bave fenomenom svjesnog spavanja. Spanje velja za neozavješćeni proces, ki je precej... Dakle, spavanje slovi kao nesvjestan proces koji je dobro poznat samo u jednoj fazi, u takozvanoj REM fazi. Tu REM fazu, odnosno svjesnost u REM fazi, nazivamo svjesnim sanjanjem. Ali znamo da spavanje ima još mnogo faza u kojima ta vizualna komponenta nije tako snažno prisutna kao u REM fazi. Znamo da imamo prvu, drugu, treću i četvrtu fazu, te još nekoliko kraćih prijelaza između tih faza koje ljudi na neki način potiskuju u drugi plan. Uglavnom se istražuje svjesno sanjanje, a ne i ostali dijelovi spavanja. U tom je kontekstu svjesno spavanje svojevrsna nadogradnja svjesnog sanjanja. Najzanimljiviji segment ovog fenomena je otkriti na koji je način čovjek zapravo svjestan da spava. Kako shvatimo da smo budni unutar snova? Ako izbacimo vizualnu komponentu, gdje je tu svjesnost i kako se ona vezuje u spavanje? Kao sam že prije rekao, glavna poanta je u temu da v REM fazi, kao što sam već rekao, bit je u tome da u REM fazi u kojoj se odvija sanjanje prevladava vizualna komponenta. To znači da moramo biti osviješteni u tolikoj mjeri da se pri nekom vizualnom događaju, bilo da je to letenje, padanje ili da je to neki crveni slon koji leti po zraku, da tada postanemo svjesni tog da stvarno spavamo. U drugim fazama spavanja vizualna komponenta nije prisutna kao prevladavajuća, već je tu u glavnoj ulozi uglavnom kinestetička komponenta, a djelomično i zvučna. Dakle, ne postajemo svjesni preko slike, već preko kinestetike i preko zvuka. Postoje različiti načini pomoću kojih možemo postati svjesnima. Vjerojatno je najpoznatiji dio svjesnog spavanja, kojeg većina ljudi barem djelomično poznaje, takozvano buđenje, odnosno osvješćivanje u fazi tjelesne paralize, kada možemo razaznati da imamo nekakvo suptilno tijelo, iako ništa drugo ne vidimo. Jedino imamo nekakav kinestetički osjećaj da imamo dvojnika, pomoću kojeg se možemo kretati oko svojeg fizičkog tijela. Nije nužno da to doživljavamo u prvoj osobi. Možemo imati samo osjećaj kao da nas nešto izvana dodiruje ili kao da se nešto događa u našoj blizini. Prisutan je osjećaj kao da nam je netko pokraj glave ili kao da nas je netko dodirnuo po ramenu. Zašto bi se čovjek uopće bavio idejom svjesnog spavanja? Zašto bi se trudio biti svjestan dok spava? Mi vemo da je ogromno novih ideja, to revolucionarnih ideja, prišlo iz čovječkega nezavjeda. Znamo da je mnogo ideja, i to onih revolucionarnih, došlo iz ljudske nesvjesnosti.
Znamo da je benzin osmišljen iz ideje koja je došla u snu, a snovi su ono vizualno što dolazi iz našeg nesvjesnog tijekom spavanja. Možemo se posvetiti i drugom dijelu, više povezanom s kinestetikom. Naprimjer, sportaši, plesači, atletičari, gimnastičari, svi oni koji trebaju više osjećaja i prisnosti s kinestetikom, a vizualna im je komponenta u drugom planu. Tada je jasno kako je njima važnije učenje ili traženje novih pokreta i likova tijekom spavanja. Dakle, ne u fazi sanjanja, koliko u drugim fazama spavanja u kojima je lakše postići osjećaj kinestetike. Svatko od nas može svladati tehnike kojima će naučiti svjesno spavati. Detaljne tehnike bi morao obrazložiti na nekoliko dalši način, ampak logika... Detaljno bih tehnike trebao obrazložiti na malo duži način, ali logika je sljedeća. Vjerojatno svi koji su se ikad bavili svjesnim sanjanjem, odnosno svi koji su barem jednom isprobali tehniku gledanja u ruke, znaju da je ona utemeljena na činjenici da tijekom sanjanja naša vizualna percepcija nije statična kao tijekom budnog stanja, već da se vrlo brzo mijenja. Pomoću asocijativnih tehnika i gledanja ruku pokušava se uloviti trenutak između snova kada se ta slika počne mijenjati, a onda na to vežemo uzdignutu asocijativnost o osviještenosti. Dakle, cijela se stvar temelji na specifičnosti vladanja vizualnom percepcijom. Govorimo o sanjanju. S ostalim dijelovima spavanja stvar je obrnuta. Na prvom mjestu nije vizualna spoznaja, već kinestetička, što znači da specifičnosti treba tražiti na razini kinestetičke percepcije tijekom spavanja. Ovdje se primjenjuju različite tehnike koje su utemeljene na načinu osjećanja svoje tjelesnosti. Ako vas je ovaj fenomen zainteresirao, evo savjeta kako da ga dublje istražite i pokušate svjesno spavati. Meni se to čisto slučajno zgodilo, ja sam pač trenirao izven telesne iskušnje, ampak to u času spanja, se pravi... Meni se to dogodilo sasvim slučajno. Trenirao sam izvan tjelesne iskustva, ali u vrijeme spavanja. Dakle, počeo sam u 11 sati navečer, a s tim sam treninzima završio u 1 sat ujutro. Nakon nekog vremena zaključio sam kako se ti treninzi razlikuju od onih koje sam radio preko dana, pa sam počeo istraživati zašto je to tako, zašto dolazi do tih promjena. Primijetio sam kako se one dešavaju uglavnom zbog toga jer se ja ne koncentriram u to stanje van tjelesnosti, već pratim bioritam spavanja. Praktički sam svjesno uranjao u razne faze spavanja, koje se mijenjaju svakih sat i pol. Dakle, iz prve u četvrtu fazu, u REM fazu i tako dalje. U toj šetnji raznim fazama primijetio sam da postoje dijelovi tih mojih treninga u kojima nema nikakve vizualne spoznaje, ali postoji iznimno snažna kinestetička spoznaja. U sljedećem se trenucima sve potpuno preokrenulo i nije bilo nimalo kinestetičkih spoznaja, već se pokazala ona vizualna. Upotrijebio sam malo logike i ustanovio kako se mi tijekom spavanja šećemo po nekakvom vrlo šarenom svijetu, pri čemu više ili manje poznajemo tek taj vizualni svijet koji nam je blizak. Sigurno je kako je moguće biti svjestan u različitim fazama spavanja. Marijano Gorevc je terapeut, bioenergetičar, dijagnostičar, karme i autor brojnih knjiga o alternativnom liječenju. Pozvali smo ga kao predavača na konferenciju o izmijenjenim stanjima svijesti zbog njegovih bogatih iskustava koja povezuju alternativne načine s pristupima suvremene medicine. S tim je tehnikama trenirao vrhunskog sportaša Primoža Kozmosa. Svoje spoznaje i iskustva podijelio je s nama u predavanju Izmijenjeno stanje svijesti kod postizanja najviših sportskih rezultata. Spremenjeno stanje zavijesti pri doseganju najviših sportnih rezultata. Autor, stvarni autor dijagnostike karme, onako kako poznajemo mi ovdje, je ruski iscjelitelj Lazarev, koji mislim da je u Hrvatskoj jako poznat jer su prevedene skoro sve njegove knjige. On govori zapravo o tom ulasku u biopolje u kojem se može dijagnosticirati svaki uzrok bolesti. Znači, uzrok bolesti tražimo od, ako uzmemo trenutak začeća kao početak našeg života, znači u tom trenutku možemo govoriti o tome da se sastaje više utjecaja na naš život, na ono što nas formira. Znači, konstelacija planeta u tom trenutku, ono što smo donijeli od roditelja i predaka, to je više generacije unazad, pa ne samo ono što dolazi preko genetske kode, ono što određuje
kakav tijelo imamo, kakav psihološki profil naš će biti, nego i ono što traume koje su doživljavali preci, sve ono što se njima događalo. Ruski iscjelitelj Sergej Nikolajević Lazarev zamijetio je u svojim dugogodišnjim istraživanjima kako određeni ljudi učestalo proživljavaju negativne događaje, dok drugi uspješno napreduju u sreći i blagostanju. On smatra kako se duhovni program koji predodređuje sretne ili nesretne događaje nalazi u energetskom polju aure, to jest u biopolju čovjeka. Lazarev govori o jednom jednom fenomenu samoregulacije biopolja koje on objašnjava kao zakon. Znači, to biopolje ima zakon koji je potpun, koji nema odstupanja nema izuzeća nikog od njega. Sve što daš u okolinu, sve to ti se vraća. Pa možda ne odmah i zbog toga imamo problema jer ne prepoznajemo uzročnost toga. Znači, ako sam ja danas loše napravio nešto, nekog povredio, nekom nešto oduzeo, zaradio nešto što mi ne pripada, to se može dogoditi da će se vratiti meni kroz 5 godina i u međuvremenu napravim puno loših stvari i ja više ne povezujem to. A u krajnoj situaciji, što je neki kažu jako nehumano, međutim, otplaćuju to naša djeca. I ima i taj rek koji kaže djeca otplaćuje grehove svojih očeva. Budući da je jedno vrijeme bio i atletski trener, Marijan Ogorevc uspješno je spojio duhovne tehnike izmijenjenih stanja svijesti s treningom i pripremama sportaša. Izmijenjenje stanja svijesti i sport imaju veze u tome što se zna da sportaš u vrijeme kada dosiže svoje najbolje rezultate, kada pobjeđuje, kada možda ubara neke svoje lične ili svjetske rekorde, je u izmijenjenom stanju svijesti. Znači, u to vrijeme se on zapravo na neki način transcendira okolinu i nije svjestan zapravo u onoj mjeri u kojoj smo svjesni u normalnom životu. I baš zbog toga, jer on dolazi u to stanje, moramo mi razmišljati o tome da treniramo sportaša, da ga pripremimo za to. Jer mnogi sportaši kada dođu u to izmijenjeno stanje svijesti koje nije imao prilike testirati. Znači, nastup na olimpijskim igrama ti ne možeš dok nisi nastupio na olimpijskim igrama testirati nigdje. Jer to ne možeš isprobati na nekom mitingu ili na nekom lokalnom takmičenju. Zbog toga je treba to predvidjeti i testirati. Zapravo, ako jako pojednostavim, čovjek je duh i tijelo. Znači, da bi izboljšali rezultate, onda treniramo pored tijela za koje brine trener i ta ekipa koja određuje trening, treniramo i duh. I koliko jača u duhu, toliko je jači u tijelu. Ono što trener razmišlja, ono prenosi direktno na sportaša, zato što je trener za sportaša autoriteta. I sportašu to može ili ga može ometati ako je trener anksiozan, ako ga je strah, ako je u panici, ako je ne znam šta mu se događa. Ili ako je trener stabilan, ako je trener smiren, onda mu može pomoć da se to napravo na neki način stvaraju neko novo stanje svijesti kod sportaša koje je zapravo veće kao nego što bi bilo kad trenera ne bi bilo tamo. Atletičar Primož Kozmos, koji je prošle godine osvojio zlatnu medalju na olimpijskim igrama u Pekingu u bacanju kladiva, već više godina koristi tehnike za pripremu duha. On je to jako dobro prihvatio i on ima mantru: koliko sam otvoren u duhu, toliko mogu realizirati na zemlji, znači u svom tijelu. I ta mantra njemu pomaže zapravo da može dostizati i čisto mjerljive fizičke rezultate koji su bolji nego bez mantre. Tako imamo iskustvo kada smo bili, on često na Bjelolasici se često priprema za velika takmičenja, tamo zna biti po 2-3 mjeseca. Testirali smo maksimalnu snagu, nabačaj i nabacio je 190 kila i kad je 5 minuta bio u meditaciji sa mantrom koliko sam otvoren u duhu, toliko mogu realizirati u tijelu, nabacio je 210 kila. Znači da se ti rezultati mogu mjeriti i baš zbog toga je sport jako zahvalan za testiranje učinka tih duhovnih metoda. Jer
ti možeš se baviti duhovnošću i možeš govoriti ja u meditaciji mogu ovo, ja u meditaciji mogu ovo, ali nigdje to ne možeš dokazati, zapravo ako ti ne vjeruje, to je sasvim individualna iskušnja, ali u sportu je to dokazljivo. Dok je u ulozi fizioterapeuta putovao na svjetska atletska prvenstva, Ogorevc je zamijetio mnoge alternativne metode koje se sve više rabe u pripremi sportaša. Tamo je bila praksa u tim medical centrima gdje je ekipa pripremala sportaša za takmičenje ili poslije toga vršila regeneraciju, da je u tom timu liječnik, fizioterapeut, maser i neko ko obvlada te alternativne, uslovno alternativne tehnike, znači od akupunkture do bioenergije do ne znam nekih istočanskih masaža, i to je kod njih normalno, to je dio tima, zato što zapravo vrhunske sportaše ne zanima da li je nešto znanstveno utemeljeno, da li se može dokazati, nego da li ima učinak. To kod nas je to u povojima zapravo, ja bih mogao čak reći da je to izuzetak, da sam ja išao na olimpijske igre, napravili su taj izuzetak i ja vjerujem da će to se pokazati kao dobra praksa koja će ponoviti na sljedećim olimpijskim igrama. U knjizi Marijana Ogorevca Alternativna medicina u sportu navode se dobrobiti drevnih prirodnih tehnika koje potječu od starih naroda Indije, Kine i Tibeta, a mogu se primijeniti u modernom sportu. U kontekstu prevencije, savjetnik alternativne medicine promatra čovjeka na holistički način, no tehnike se mogu rabiti i kod saniranja ozljeda i bolesti. Liječnik napravi svoje, maser napravi svoje, fizioterapeut napravi svoje, a neko ko se bavi na način kao ja, to je mogli bi reći kao energetsko duhovna medicina, pomažem k tomu da svi ti procesi brže teču, da se brže čovjek regenerira. Erika Oblak je istraživačica izmijenjenih stanja svijesti, a svoje učenje započela u porječju Amazone, gdje se susretala s obredom ayahuaske i svim pratećim procesima, poput procesa La Dieta. Njena primarna vještina je zdravljenje zrakami, njezina primarna vještina je liječenje rukama i posebni oblici masaže. Svoje znanje i iskustva s nama podijelila u predavanju Učenje u vrtovima porječi Amazone. Sa ayahuaskom sam se srela u prašumi gornjeg toka Amazone u Peru. Ayahuaska je liana, dakle biljka koja raste u tom dijelu prašume i koja je nužni i sastavni dio istoimenog pripravka. Dakle, s jedne strane imamo lianu ayahuaska, a s druge strane imamo istoimeni pripravak. Kao drugi sastojak ovog sirupa dodana je čakruna. To je lišće posebnog istoimenog grma koji sadrži DMT, dakle ono što nam u pripravku daje vizije. Ayahuaska tu služi samo zato da nam se DMT iz čakrune preseli u krv, jer u želucu imamo jedan enzim koji ga razgrađuje. Lijane ayahuaske sjeku se i zatim usitnjavaju zajedno s listovima čakrune. Usitnjene se biljke kuhaju 5 sati kako bi se dobio željeni pripravak u tekućem stanju. Ayahuaske rošamani rabe ga i u ayahuaska obredima, koji se izvode u specijaliziranim hramovima u prašumi. Prije samog obreda hram se priprema s raznim mirišljavim tvarima, duhanom i slično. Na taj se način hram čisti od energije. Priprema se i svaki pojedinac. Oko 3 do 4 sata poslije podne počinju prvi postupci, a ponekad pripreme pojedinaca počinju i ranije. Nakon što se skupina okupi za obred, ayahuaskero obavlja dodatno čišćenje prostora i pojedinih osoba. Nužni sadržaj svakog obreda definitivno je ikaro. Ikaro su svete pjesme koje prenose duhovi biljaka, drveća, kristala i kamenja. Ayahuaskero usmjerava sam obred tako da podigne energiju na visinu leta, nakon čega se mirno leti, kao da je riječ o zrakoplovu. Kada je obred završen, zrakoplov slijeće, a zajedno s njime i svi putnici koji mirno izađu iz njega. Ayahuaska obred sastoji se od 3 faze. U prvoj fazi odvija se liječenje, nakon čega nastupaju vizije. U posljednjoj fazi pojedinac prenosi spoznaje i iskustva u svakodnevni život. Kako nastaju blokade i filtri za energiju ljudskog tijela? Nastaju prenošenjem iskustava iz prijašnjih života.
Dio toga su negativna i pozitivna iskustva iz ovog konkretnog života, roditeljski odgoj, prijatelji, obitelj i kultura u kojoj rastemo. Ako odete samo na jedan obred, ayahuasca odstrani te filtre i odjednom stojite otvoreni pred svijetom. Taj svijet komunicira s vama, a vi komunicirate s tim svijetom. U drugom dijelu obreda doživljavaju se vizije. Riječ je o učenjima i suočavanju sa stvarima koje predstavljaju prepreke na vašem duhovnom putu ili na putu vašeg liječenja. S njima se suočavate preko vizija. Te vizije u ekstremima mogu biti vrlo pozitivne ili vrlo negativne. Ne slažem se s onima koji plaše ayahuaskom, jer je definitivno vrijedna poštovanja. U trećoj fazi odvija se prijenos naučenoga u svakodnevni život. Može se raditi samo o nekoj viziji, spoznaju o sebi, odnosu s drugim ljudima, a može se raditi i o širem znanju. Tijekom obreda i transcendentalnih iskustava, ayahuaskero traži od biljaka savjete, koji mogu biti važni za pojedinca i njegov život. Ako pojedinac zatraži pomoć u liječenju neke bolesti, tada se može provesti takozvani proces la dieta. La dieta je proces, a sama dieta je skup zabrana uživanja hrane. Pa i kada imate samo jedan obred, tada taj dan ne smijete jesti voće. Ne smijete uzimati sol, šećer, začine, crveno meso, masnoće, a otpadaju i led, sladoled, čokolada, čaj i kava. Dok sve traje, zabranjeni su čak i fizički kontakti s ljudima koji nisu povezani s procesom. Primjerice, zabranjeno je rukovanje, jer je riječ o kontaktima kod kojih se događa velika razmjena energije. Zabranjeni su, što nekada može biti od životne važnosti, i lijekovi. Tijekom procesa, koji može trajati od 10 dana, nekoliko tjedana, nekoliko mjeseci, pa čak i do nekoliko godina, treba uvažavati sva nabrojana ograničenja. Preko korištenja drugih biljaka, osim ayahuaske, koja je možda ta koja je poznatija u našoj kulturi, postoji cijela paleta različitih biljaka, drveća, kamenja i kristala, koji uče i liječe pojedinca. Uz taj je proces u mom slučaju 2 puta tjedno bio dodan obred ayahuaska, koji te onda odnese u izmijenjeno stanje svijesti. Tu se onda odvija komunikacija između čovjeka pojedinca i tih duhova, koji mu tijekom procesa postanu saveznicima, pomoćnicima i učiteljima. Na neki se način smanjuje razlika ili udaljenost između tih dvaju svjetova. Ključno je da pojedinac vjeruje u mogućnost komunikacije s duhovima biljaka. Bez predaje kontrole ayahuaski ne može se doći do odgovora na postavljena pitanja, a tada se neće postići ni izlječenje. Vizije koje se proživljavaju tijekom obreda mogu biti pozitivne i negativne. Naš je mozak sastavljen od 2 polovice, lijeve i desne, za koje kažu da je riječ o ženskom i muškom principu. Komunikacija s tim drugim svijetom moguća je tek kada su te 2 stvari u ravnoteži i kada predamo kontrolu ayahuaski, to jest kada vjerujemo učitelju i izlječitelju. Riječ je o tome da ayahuaska sama traži put, da ona ne želi u svijet tamo, ne bi ni došla. Ayahuaska je ta koja vodi igru. Ayahuaskerosi često kažu kako oni nama zapadnjacima to znanje predaju. Ayahuaska me odvela u različite svjetove i to prilično visoko. I kada sam se spuštala, kada sam izlazila iz tih svjetova, radilo se o potpunoj kontroli i međusobnom povjerenju. Jer u trenutku kada sam zapravo napravila korak u zrak i kada sam spustila stopalo, ayahuaska je pod moje noge podmetnula lijanu i tako je bilo svaki korak dok se nisam vratila u svoje tijelo. Naravno, to je iznimno lijep i pozitivan osjećaj pun ljubavi i pažnje koje ayahuaska širi prema učeniku koji je ušao u njen svijet. Primjerice, mene je tijekom jedne noći odviknula od pušenja. Više nikada nisam zapalila cigaretu. Sve je bilo tako intenzivno jer mi je posljedice jasno pokazala. Također treba spomenuti jedno jezivo iskustvo koje nije bilo moje. Jedna je žena u našoj skupini sat vremena bila doslovno pribijana na križ. Zbog toga bih upozorila da se ovim iskustvima ne pristupa bez prisutnosti iskusnog ayahuaskera koji mora znati što se događa i koji može čovjeka izvući iz takve situacije. U tom trenutku nestane prostor kojeg poznajemo. Ponekad nestane i vrijeme koje poznajemo.
Ponekad ti se čini da obred traje cijeli život, iako se 3 sata mogu stisnuti u 5 minuta. Uđeš u neki sasvim drukčiji svijet koji je potpuno realan i kojemu potpuno vjeruješ. Zbog toga je učenje uz pomoć ayahuaske tako snažno iskustvo. Jeremy Narby je antropolog. Djeluje kao izvršni direktor projekta za Amazonu kod švicarske nevladine i neprofitne organizacije Novi Planet. Podržava inicijative domorodačkog stanovništva za upravljanje prirodnim izvorima na trajan način, zaštitu sustava znanja i razgraničenje njihovih teritorija. Pomagao je u organiziranju brojnih susreta znanstvenika i domorodačkih šamana. Svoju je priču iznio u predavanju Znanost, šamanizam i inteligencija u prirodi. Znanost, šamanstvo i inteligencija u naravi. Our way of knowing. Naš je način razumijevanja biljaka i životinja kao i urođeničkih kultura objektivan. Promatramo ih kao da nemaju nikakav oblik inteligencije. Koristimo riječi priroda i inteligencija. Ako ih raščlanimo, u njima ćemo otkriti stvari koje nam ograničavaju shvaćanje. Primjerice, ako u riječniku potražite definiciju inteligencija, vidjet ćete da su sve definicije isključivo povezane s ljudima. Drugim riječima, Europljani su postavili granicu između ljudi i ostatka prirode i opsjednuti su tom razlikom. Mi smo navodno nadređeni drugim vrstama, imamo brojne osobine koje oni nemaju. Prema našem shvaćanju, priroda je suprotnost kulture. Stoga je pojam inteligencija u prirodi proturječan. Inteligencija isključuje sve što nije ljudsko, a priroda isključuje sve što je ljudsko. No to ne znači da ne postoji inteligencija u prirodi, već da naši koncepti unose umjetne granice između nas i drugih vrsta. Jeremy Narby proveo je nekoliko godina u bliskom suživotu s raznim plemenima Amazone. Tako je počela njegova osobna antropološka pustolovina u kojoj su mu sveti šamani otkrili metode komuniciranja s prirodom uz pomoć halucinogenih biljaka. Zaključio je da izmijenjena stanja svijesti omogućuju šamanima da komuniciraju s prirodom na mikroskopskoj razini DNK. Njihove spoznaje razotkrivaju skrivenu smislenost prirode i njezinu univerzalnu inteligenciju. Većina ljudi misli da je trava samo trava. Glupa je, ne govori engleski ili bilo koji drugi jezik. Ne kreće se, samo stoji u zemlji. No ako uđete u vlat trave pomoću alata molekularne biologije, otkrit ćete stanice koje međusobno komuniciraju, koristeći iste molekularne signale koje koriste i ljudski neuroni. Drugim riječima, stanice trave međusobno komuniciraju koristeći iste kemijske signale koje koriste i naši neuroni kad razmišljamo. Vlad trave možda nema mozak, ali se ponaša kao mozak. Otkriveno je da je cijeli prirodni svijet, a pritome ne mislim na znanje šamana, već samo na ono što je znanost otkrila posljednjih desetljeća, prepun znakova, semiotičan je i komunicira. Što više sroda nam je. Znanstvena je činjenica da ako se vratimo u prošlost nekoliko stotina tisuća generacija, do primata i drugih sisavaca, te još 4 milijarde godina unatrag, do prvog bakterijskog pretka, otkriću da su moje molekule DNK kopije molekula DNK koje su nekoć bile u toj bakteriji. Ako ozbiljno shvatite fizičku i kemijsku stvarnost koja je u drugoj polovici 20. stoljeća otkrivena pomoću molekularne biologije, onda morate vjerovati da su trava, bakterije, mrkve, žirafe, sva živa bića članovi iste obitelji koja se temelji na stanicama DNK. To nije metafora, to je istina. Ako ozbiljno shvaćate evoluciju i vjerujete da ljudi potiču iz prirodnog svijeta, kako je onda moguće da su sva druga bića bezumni objekti lišeni inteligencije dok smo samo mi inteligentni? Pa oni su naša obitelj. Dok je promatrao tehnike izmijenjenih stanja svijesti kojima se koriste šamani u prašumama Amazone, Jeremy Narby počeo je preispitivati konsenzus zapadnog svijeta o objektivnoj stvarnosti. Prilično sam siguran da se ova boca ne nalazi u mojoj glavi, već je izvan nje. No moja percepcija o toj boci, moja svijest o njoj, tvorevina je moga mozga. Stanice na vanjskoj strani moga oka pretvaraju fotonska informacija u kemijska informacije, koje zatim neuroni prenose do stražnog dijela mozga, do centra za vid. Ta se informacija sklapa u trodimenzionalnu sliku u mojoj glavi. Drugim riječima, sva svijest o objektivnom svijetu zapravo je subjektivno iskustvo. Znanstvenici su dugo godina zanemarivali svijest kao predmet istraživanja, jer je to subjektivno iskustvo. Tek se početkom 90. godina svijest počela službeno proučavati. Sigurno se pitate kako svijest funkcionira, kako mozak stvara taj trodimenzionalni film koji vidimo. Modificiranje nečega kako bi se moglo proučiti, prihvaćena je znanstvena metoda.
Ako želite shvatiti svijest i njezine osnovne parametre, morat ćete izmijeniti kako biste dobili drugačiji pogled na stvari. Znanost se tek nedavno počela zanimati za svijest i izmijenjena stanja svijesti. Šamani diljem svijeta već tisućama godina koriste ta stanja uma kako bi stekli znanja o ljudima i svijetu u kojem živimo. Oni mogu postići izmijenjenu svijest dok su u potrazi za informacijama koje mogu koristiti u našem svijetu. U Amazoni, gdje sam radio, šamani smatraju da svijet nije onakav kakvim se čini. Oči nam pokazuju ono što nam pokazuju, ali ispod površine vidljivog svijeta nalazi se skriveni svijet pun inteligencije, informacije i komunikacije. U njega možete ući samo kroz izmijenjenu svijest. U knjizi Kozmička zmija, DNK i podrijetlo znanja, Narbi navodi kako uvid u nevidljivi ustroj svijeta ravnopravno pružaju elektronski mikroskopi i izmijenjena stanja svijesti. On nastoji povezati šamansko poimanje stvarnosti s racionalnim temeljima znanosti. Biologija nam otkriva upravo to. Postoji svijet nevidljiv golom oku koji se nalazi ispod površine našeg svijeta i svijeta živih bića, a prepun je inteligencije, signala i odlučivanja. Znanstvenici i šamani se oko toga slažu, no šamani o tom nevidljivom svijetu koji određuje našu stvarnost razmišljaju mnogo duže nego znanstvenici. Primjerice, šamani kažu da kad uđete u izmijenjeno stanje, možete dotaknuti inteligenciju drveta i komunicirati s njime. To je poput sukoba između različitih vjera ili škola mišljenja. Ako smatrate da su biljke samo objekti, da samo proizvode molekule, da nisu inteligentne i da ne komuniciraju, ako imate takve predrasude, onda nećete tako skoro moći komunicirati s biljkama. Šamani s druge strane misle da je to očito. Sva su živa bića, članovi iste obitelji. Inteligentni su poput nas, imaju osobnosti, s njima možemo komunicirati putem izmijenjenih stanja svijesti. S obzirom da imamo poteškoća u povezivanju s prirodnim svijetom, prirodu smo pretvorili u objekte i robu. Umotali smo je u plastiku i prodajemo. Crpimo goleme količine bogatstva iz biosfere, čime sami sebi stvaramo probleme. Mi kao industrializirano postmodernističko društvo ne znamo kako se povezati s drugim vrstama i živjeti s njima u skladu na ovom planetu. Racionalizam se postavio tako da ima monopol nad znanjem, ali to je arogantno i pogrešno. Zahvaljujući racionalizmu, otkrivena je naša povezanost s drugim vrstama. Šamani su tu povezanost istaknuli tisućama godina prije znanstvenika. U mnogim tradicijama i legendama starih naroda možemo pronaći simbol zmije. Amazonski šamani postižu izmijenjena stanja svijesti s pomoću halucinogene biljke ayahuaske. U takvom transu vide simbole isprepletenih zmija. Narbi zaključuje kako molekularna biologija u stvari potvrđuje spoznaje drevne šamanističke prakse. Šamani s pomoću svog metafizičkog laboratorija tumače spirale DNK u obliku isprepletenih zmija, jer odavno komuniciraju s prirodom na mikroskopskoj razini. Primjerice, ako sjedite u vrtu okruženi travom i drvećem, nećete moći vidjeti stanice u tim biljkama ako nemate mikroskop. Vidjet ćete samo travu, drveće i lišće. Ako doista želite ući i vidjeti unutrašnji ustroj trave, trebat će vam nekakav alat, a to je mikroskop. To je jedan način na koji to možete postići. Ako želite, možete se koristiti samo znanošću, ne trebaju vam stanja izmijenjene svijesti. No ako želite izmijeniti svoju svijest, za to postoje razne tehnike. Šamanizam je izraz koji su iskovali antropolozi i nadjenut je raznim tehnikama iz raznih kultura i raznih okružja. Neki koriste bubnjeve, neki drogu, neki poste. Postoje razni načini da se izmijeni svijest. Nitko to ne mora raditi. No istina je da su ljudska društva oduvijek privlačila stanja transa i povezivali su ih s izlječenjem i stjecanjem znanja. Ljudi u Amazoni tako tumače znakove. Ako naiđu na biljku koja ima dvije bijele kukice, znaju da je dobra za liječenje zmijskog ugriza, i to ugriza zmije koja ima male bijele zube. Ako ste racionalni promatrač, kad čujete za to, pomislite da se radi o praznovjerju ili slučajnosti. Mislim da postoji mnogo tajnovitosti i inteligencije u drugim vrstama. Sve mogućnosti interpretacije znakova su dobrodošle. To ne znači da će sve interpretacije biti točne, ali ljudi su otkrili da ako promatraju oblik biljaka, tada mogu steći predodžbu za što bi se ta biljka mogla koristiti. Ako uzmemo sve biljke svijeta za koje ljudi tvrde da sliče ovome ili onome, a zatim ih testiramo i otkrijemo da nemaju nikakav učinak, tada možemo reći da je takav pristup znanju pogrešan. No ljudi brojnih kultura koristili su upravo taj pristup da uče o prirodi zato što funkcionira. Tisto, kar si mogoče recimo v določenem delu zapomniš, ker je, ne vem, kakšne posledice lahko na psihiko. Tako? Ne.
ništa krivo. Ja. Primo, i pokušam ti pogledati dva kredna djede. Upoštevajo se kao da djemo do okupusa. Učno je da je Oskar, recimo, je žestentno ispremenim kod bio je oči. Izkušnjak. Primjer mogoče grozljive. Je pa res, da potem, ko je ta fizični del končan. Sami življenje prinese, tudi če ni prijetno. Torej edini trajen vir energije, da je sposoben preseč odvisnost od tega, da je bo... Skating indigenous territories was economically justified. Z argumentacijo, da je, na tak način argumentacijo pač, da je... Na nivoju mišljenja in na nivoju zaznavanja naših čutnih zaznav. Prvi poskusom, ampak precej ponavljani, ampak to sem se jaz sproščil z namenom, tisem turistom poskušam, sem jaz spadal v svoj bioritem. Kar se pa tiče te konference, bi rekel, da tisto, kar je bilo zame pomembno, je to, da... Što se tiče konferencije, meni je bilo važno da se to područje malo demistificira. Većina ljudi još uvijek potiskuje te teme zbog pogrešnih stajališta. Govorimo o lakšim oblicima pogrešnih i površnih predodžbi koje su obojane raznim interpretacijskim modelima. Ezoteričari, pripadnici religioznih skupina, kognitivisti i laici, svatko od njih o tome govori na svoj način, pa tu vlada velika zbrka. Ova konferencija u biti pokušava demistificirati i približiti takva različita stajališta. Smeri spet na svoj način, kognitivisti na svoj način, lajki na svoj način in tako naprej. In tu je veliko zmede. Tako da v bistvu ta konferenca nekako poskuša demistificirati istočasno in istočasno približevati te različne poglede, morda opisati eno izkušnjo iz šest... Možemo jedno iskustvo opisati i uspoređivati iz 6-7 kutova gledanja. Možemo pogledati pomoću kojih sustava možemo najlakše svladati određena stanja svijesti. Istodobno postoje i drugi sustavi koji lakše vladaju nekim drugim stanjima svijesti. I tako dalje.